Poštovani gledatelji, dobar dan. U super izbornoj godini još jedna najava prosvjeda. Ovaj put će na Markov trg izaći učitelji, nastavnici i profesori nezadovoljni vladinom uredbom o koeficijentima. Završava se štrajk sudaca, ali raste val nezadovoljstva u zemlji i nezadovoljni zakonom o plaćama su carinici, pa traže... Nakon sudaca i udruga državnih odvjetnika objavila je da danas završavaju s bijelim štrajkom, odnosno s mjerama upozorenja. Postoje ozbiljne sigurnosne prepreke da Ivan Turudić postane glavni državni odvjetnik. Poručio je to danas predsjednik Republike Zoran Milanović. Zbog svega je i pisao premijeru. Evo kako objašnjava svoje tvrdnje. O svemu je premijer Plenković razgovarao jutros s kandidatom za glavnog državnog odvjetnika Ivanom Turudićem. Svečano je otvoren dugo iščekivani novoizgrađeni bolnički kompleks KBC-a Rijeka, poznat kao tradicionalnim puštanjem golubica. Svečano je u Dubrovniku otvorena 1052. festa Svetog Vlaha. U kazalištu Marina Držića ranije održana svečana sjednica gradskog vijeća. Četveromjesečna beba s prijelomom lubanje i krvarenjem mozga u KBC-u Rijeka trenutačno je stabilno, javljaju s bolnice. Splitska policija treći dan traga za muškarcem s područja Klisa zbog nasilja u obitelji. Obrat u slučaju Drava Internacional. Bivši direktor i vlasnik tvrtke Drava Internacionala. USKOK je pokrenuo istragu protiv 64-godišnjaka zbog pokušaja podmićivanja suca općinskog suda u Slavonskom Brodu. Mjerne postaje diljem Hrvatske pokazuju da je kvaliteta zraka u većem dijelu kontinenta vrlo, pa čak i izrazito loša. Naplatne kućice odlaze u povijest. Hrvatske autoceste odabrale su izvođača radova koji... Velika ulaganja očekuju se i u željeznicu. Potpisan je ugovor vrijedan 400 milijuna eura koji bi trebao... Potpisivanju ugovora o ulaganju željeznice prisustvovao je ministar Primorac koji je komentirao sporo opadanje inflacije. Inflacija se osjeća i na ribarnici, a jeftinih srdela i papalina nema zbog lovostaja na plavu ribu. Grad Zagreb povećat će naknade za novorođenu djecu, tako će nakon što se odluka provede umjesto... U Splitu je počela realizacija najvećeg gradskog projekta od hrvatske samostalnosti u pozadini. Sabor je raspravljao o kvalitetnijoj primjeni izvršavanja Europskog uhidbenog naloga te presuda među državama članica. Rijetki su saborski zastupnici i zastupnice danas došli na svoje radno mjesto, no među zastupnicama koje jesu, mnoge su bile u crvenom. Blokiran je kamionski promet na više graničnih prijelaza između Belgije i Nizozemske. U Njemačkoj štrajkaju zaposleni u javnom gradskom prijevozu jednodnevnim štrajkom. Dramatične snimke stižu iz glavnog grada Kenije. Mobitelom je zabilježen golemi ovo. Britanska policija je na nogama, traga se za azilantom iz Afganistana koji je nagrizajućom tekućinom polio ženu i njezino dvoje djece. Islamske vlasti upozoravaju na povećanu vjerojatnost erupcije. Prema posljednjim podacima, znanstvenici su utvrdili već proljeće u Sjevernu Ameriku ove godine stiže rano. Proslavljeni svizac. U In magazinu doznajte koje će zvijezde otpjevati pjesme s neobjavljenim. U nastavku vijesti o derbiju Osijeka i Hajduka, Karoglan vodi ili Vaju, a Brekalo će zaigrati od prve minute. Ostanite s nama. Dobrodošli natrag. Sutra nas na rasprodanoj Opus Areni čeka veliki derbi između Osijeka i Hajduka. A lider prvenstva Rijeka u nedjelju na Rujevici dočekuje Istru nakon pobjede. Luka Modrić odigrao je cijelu utakmicu za Real na gostovanju kod Hetafea i dobio komplimente španjolskih medija, ali i trenera Ancelotija za svoj nastup. Kapetan Vatrenih prošle dvije utakmice. Robert Prosireški, novi izbornik Crne Gore. Tamošnji mediji javili su da izvršni odbor Crnogorskog saveza odlučio na kormilo reprezentacije dovesti legendarnog hrvatskog reprezentativca. Dona Vekić i Borna Ćorić sigurnim su pobjedama otvorili nastupe na turnirima u Lincu i Montpellieru. Evo i prognoze vremena za vikend. A iz Dnevnika Nove TV u 19 sati izdvajamo i ovo. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji. Informacije pratite i na društvenim mrežama Nove TV i portalu Dnevnik.hr. Vidimo se ponovno u Dnevniku Nove TV u 19 sati. Doviđenja.